mi smo sazvali konferenciju za novinare u ime inicijative za bolji radnički zakon o radu koja je formirana ove godine sa ciljem da jednoga dana doživimo i bolji zakon o radu nego što ga imamo, za koji mi smatramo da apsolutno ne odgovara interesima hrvatskih radnika. Danas na konferenciji za novinare će, osim mene, ja sam Mario Jeveković, predsjednik novog sindikata, govoriti kolegica Marina Palčić, predsjednica Nezavisnog sindikata radnika Hrvatske i kolega Denis Geto iz sindikata Tehnos i Radničke fronte. Pa čisto da objasnimo, znači u tijeku je procedura usvajanja izmjena zakona o radu. Opravdanje hrvatske vlade zbog čega se ide u samo djelomične izmjene je to što se navodno radi o usklađenju sa europskim direktivama. Mi smo utvrdili da se ovim zakonom, ovakvim izmjenama, nećemo uskladiti sa europskim direktivama. Ja ću reći jedan vrlo konkretan primjer. Znači, da, Europa traži da se uredi rad platformi, digitalnih platformi, ali na način koji omogućuje također dostojanstven rad. Što radi hrvatska vlada? Vlada samo ozakonjuje dosadašnju praksu gdje ništa nije uređeno za radnike, gdje se ne zna tko je poslodavac, ne zna se koja prava imaju, znači radnicima prava određuju nekakvi algoritmi, ali ono što im oni izbace, tako se radi, tako se plaća. A odgovornost platformi uopće se ne unosi u taj zakon. Istina, u nekim člancima se unosi kao postoji nekakva odgovornost, ali onda se drugim člancima to isto derogira, jer se kaže ako oni ispune ove uvjete, one uvjete, onda nisu odgovorni. Ja moram reći, ako idemo na usklađenje sa europskim direktivama, da je upravo sada u tijeku usvajanje, znači postupak je, u postupku je direktiva o korporativnoj odgovornosti, Human Rights Due Diligence Directive, koja upravo želi obvezati sve poslodavce s područja Europske unije da bilo gdje u svijetu rade, i one poslodavce koji djeluju na području Europske unije, da bilo gdje rade u svijetu moraju odgovarati za svoje radnike. A naš zakon, naša vlada u ovom trenutku već unaprijed abolira te nevidljive poslodavce od bilo kakve odgovornosti. Znači, to područje, oni mogu pričati šta god hoće, ali to je apsolutno neuređeno i neprihvatljivo za hrvatske radnike.